Vi znamo da danas mladi ljudi jako malo povrća konzumiraju jer uvijek je nešto na brzinu. I ne samo... Dobro na pici one gljive i paradajz, to je realno povrće. Mislim i salata u hamburgeru. <laughs> da, tu, tu dolazimo do drugog dijela gdje imamo naše gljive. <laughs> Zato smo mi recimo pretpostavili tako da bi e, napravili neko pakiranje, neki proizvod koji je dovoljno ono, doslovce dvije žlice da staviš sušenog povrća, mm -hmm. da zamijeniš svo povrće koje kupuješ u Grincajgu mm. recimo i da dalje s njim najnormalnije radiš kao što radiš sa svježim povrćem. Znači biti vi tu ciljate ljude koji žive brzi život. Tako a, je.